Dok smo gledali naš otok kako leži na moru, dugačak i težak u svojoj stravičnoj pustoši, s onom valovitom crtom gora na obzorju, pitali smo se kako je sve to izgledalo prije početka povijesti. Kao i danas, svakog je jutra sunce izlazilo i svake večeri zalazilo, a otok je polako izranjao iz mraka prethistorije. Ali danas nam je teško predstaviti tišinu bez ljudi i ljudskih glasova. A tko zna kakvih je sve glasova bilo. Ponekad bi samo tu neljudsku tišinu razbio kamen otkinut u visini. A onda je odnekud došao čovjek. Ne znamo otkud je došao i kada je to bilo, ali lutajući po hvarskim špiljama nailazili smo na njegove tragove. Skrivao se po pećinama, a ipak je plovio i trgovao. Ostavio nam je čak i crtež svoje lađe i žive boje mediteranske keramike. A u drugom tisućljeću došli su na otok Iliri, barbari s kopna, i podigli mogile, teške simbole zaboravljene davnine. Onda su s juga doplovili veliki moreplovci starog vijeka i dali otoku ime Faros, a spomen na to našli smo u knjizi Diodora Sikulskog. U to vrijeme Parani osnovaše naseobinu na Hvaru, podigoše grad, a urođenicima dopustiše da žive na nekom utvrđenom mjestu. Poslije toga, pošto su urođenici postali udjeli plemenike, tako je Faros započeo svoj put kroz stoljeća. Bio je rasadište helenske kulture na Jadranu. Dio Ilirskog kraljevstva Argona i Teute i središte države Demetrija Hvarskog. Dok rimski osvajači nisu uništili njegovu državu. Čitali smo kod Polibija kako je Emilio Paulo varkom izmamio Demetrija iz grada i uništio ga. I tako je na Hvaru zavladala Pax Romana. Opet su prohujala stoljeća i opet su s istoka prodrli barbari polako i nezadrživo, a otok je promijenio ime. Faros je postao Ljesna. Slaveni s Neretve nisu promijenili samo ime, nego i lice otoka. Iskrčili su doce i prodirali sve više u visinu. Počeo je srednji vijek i trajao 1000 godina. I
danas sa zebnjom gledamo na njegove tragove. Koliko pokoljenja. Ribari i težaci živjeli su na zemlji po selima. Koliko su puta sa svojim šklinima i motikama jurišali na zidine grada na kraju otoka. A novi je grad niknuo u Prisoju i Zavjetrini. Đinići, Slavogosti, Brtučevići, Vlastela i Pučani dizali su kuće i palače. Prozori su procvali u znaku gotike. I stilovi su se taložili jedan na drugi. Kad je renesansa natkrilila vrata svojim plemenitim lukom, u vrijeme dok su otokom vladali mletački knezovi i dok je cvala humanistička kultura, javili su se i naši pjesnici. Još nam u ušima šumi ritam starih stihova. Na terasi svog ljetnikovca čitao je Hannibal Lucić prijateljima pjesni ljubene. Obrve su tanke i crne nad crnima nad očima, crne oči kada svrne človik tugu, premda ima, tuga mu se sva odvrne za veselje koje prima. Nad crnima nad očima obrve su tanke i crne. Ali Lucićev suvremenik Hektorović pisao je svoje stihove u utvrđenom ljetnikovcu u Starom gradu, jer vrijeme je bitke kod Lepanta. Otokom haraju Uluzalija i Karakoco, pa su se i crkve pretvorile u tvrđave da sačuvaju svoja blaga, a kad su se Turci povukli, ušla su u crkve nova umjetnička djela. U crkvama Vrboske sačuvala su se najljepša, a u Hvarskom samostanu najimpozantnija. Koliko smo puta hodočastili u njegov sumračni refektorij, pokret se iz tih kamenih prostora povukao. Ostao je samo tihi život sakralne umjetnosti. Tako je ritam života rastao i padao, a Venecija je i dalje izvlačila iz otoka životne sokove. Razdoblje baroka. Ono je dalo novi izgled mnogim ambijentima našeg djetinjstva. U Hvarskom kazalištu, jednom od najstarijih u Europi, još osjećamo dah galantnog stoljeća, već pomalo diskretnog i provincijskog. Tako su vlastela 18. stoljeća živjela u gradovima i utvrđenim ljetnikovcima. A težaci i dalje su krčili kamenite brijegove.
sve dok nije došlo napoleonsko doba i prošlo. U novom su stoljeću ljudi počeli putovati i trgovati. Gradići uz obalu pomalo su se podigli. Starigrad, Faros iz helenskih vremena, proširio je spletove svojih ulica. I tako je počelo naše stoljeće. Ono nam je ostavilo sjećanje na nove barbare. Došli su da bi za sobom ostavili tragove koje je trebalo ukloniti i zaboraviti. I više ih nema. A otok je ostao dug i težak na moru plavom, sa svojom valovitom crtom gora na obzorju, sa svojim prastarim gradovima i selima, iz kojih uvijek nanovo bujaju izvori života.